I ono je moć da u lijepom mjesecu posta, u lijepom Ramazanu svemu kažeš ne. Al moć čovjeka da o drugome lijepo misli, skrivena je i posebna moć, jer ta moć čisti. Dođi, najdraži, siđi sa brda svjetlosti. Dođi, najdraži, siđi sa brda svjetlosti. Sura prva. Al-Fatiha. Pristup. Objavljena u Meki. 7 ajeta. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Tebe, Allaha, gospodara svjetova, hvalimo, milostivog, samilosnog, vladara dana sudnjeg. Tebi se klanjamo i od tebe pomoć tražimo. Uputi nas na pravi put, na put onih kojima si milost svoju darovao, a ne onih koji su protiv sebe srdžbu izazvali, niti onih koji su zalutali. Kad krošnja drveta zatreperi, a nigdje vjetra, lista se Kur'an našeg života. Znaci koji okružuju govore da je jedan. Ruke nam govore na maternjem jeziku da budemo spremni. Jer ko vidi munju, osvjedoči svjetlost, grmljavina mu potom dolazi. Koliko polagati na ovaj svijet? Na vanjska mjerila ljubavi, jer otkud to, brate moje? Nas dvoje i toliki svijet, a samoća. Jeste moć govora, ali je jednost neizreciva. I jeste moć disanja. I ono je moć da u lijepom mjesecu posta, u lijepom Ramazanu svemu kažeš ne. Al moć čovjeka da o drugome lijepo misli, skrivena je i posebna moć, jer ta moć čisti. Zaista čovjeku sve je dato, ali samo na trenutak.